Je nešto, gledaj sad ideš na misu ko uobičajeno, ideš ono dat nešto za Boga i narod, ideš malo ovoga služiti, dakle jedna potpuno drugačija izmijenjena situacija. Tako da mi je baš mi ono drago da sam ovdje, inače zbrajao sam nekad pa sam prestao da zbrajao nekih 107 župa je bilo koje sam prošao zadnjih 15 godina, barem 1000 duhovnih programa, seminara i tako dalje. Hvala svim govornicima koji su prije mene govorili, jer ja tvrdim da ovo što smo sada čuli, da je ovo dostojno jedne puno veće priče. I obećajem sa svoje strane da je jednu vrlo jako mediju, ali me niko nije tražio da pravimo jednu malo jaču promičnu sljedeći puta. Ja mislim da to treba ići jednu definitivno više raditi. Ok, ja ću govoriti nešto o medijima i evangelizaciji i to će biti kao nekakva ona točka na i, obzirom da smo se zapravo ovdje okupili oko jednog medija. Dakle, vrlo jednog, kako ti rekao, današnje vrijeme, to je najpropulzivniji medij, ti internet i ovoga, to je, dakle, to je medij koji je danas ono i koji se jako širi i zapravo evo pomalo već i potiskuje ove dosadašnje medije, poznate klasične medije, pa čak i televiziju. Imam jedno pitanje za vas. Meni su jako na srcu mediji, jako. Novinar sam, po struci godinama radim u medijima. Međutim, pitanje je, da znate možda šta se nalazi u 19. poglavlju dijela apostolstva, ne znam, je li tako, pomoći ću vam. Dakle, Sveti Pavo dolazi u Efes, znate da je išao na sve strane, međutim, evo, tad je došao u Efes, to je mala Azija, ostaje tamo neko vrijeme i kaže vrlo zanimljivo, Sveti Luka, koji je pisao i dijela apostolska i jedno od evanđelja, kaže da je mala Azija sa samo 2 godine čula riječ Božju. Prvo poznat tekst, ali tako. Mala Azija je zapravo jako jedno veliko područje. Jedno ogromno područje. Turska, dakle, ogromno područje. Dakle, došao je Sveti Pavao tamo, naše 12-oricu pod navodnicima kršćana, čuli su za Isusa Krista, oduševili su se za njega i onda u jednom trenutku Pavao pita, jeste li primili Duha Svetoga? A znate što oni kažu? Čoh. Pa nismo ni čuli da postoji Duh Sveti. Sad on njima priča o Duhu Svetom i te već prve večeri bivaju kršteni u Duhu Svetom, primaju darove, dar jezika, prošta i tako dalje. To je bila zapravo jedna početak jednog Božjeg rada na tom području koji se dakle zvala Mala Azija, ali koji je zapravo veliko područje. Što se dogodilo za samo 2 godine? Dogodilo se da je cijela Mala Azija čula riječ Gospodnju. Da li su se svi ljudi koji su čuli riječ Gospodnju obratili? Najvjerojatnije ne, Isus nije niti rekao da će svi oni koji će čuti riječ Božju da će postati kršćani. Zbog čega? Zato što će neka riječ će past na plodno tlo, neka će past u šaš, neka u sput i tako dalje. Međutim, jedno veliko područje je čulo za riječ Gospodnju, čulo je za poruku spasenja, čulo je za radosnu vijest, čulo je za Isusa Krista. Neki su se za njega opredijelili, neki ne. Koji je bio osnovni medij? Koji je bio osnovni medij koji je prenosio poruku spasenja tada? Da li smo imali televiziju, da li smo imali internet, da li smo imali radio, da li smo imali novine, revije i tako dalje, nismo imali ništa od svega toga, to je naša starija braća, nisu imala ništa, nego su imali jednu stvar, imali su silu Duha Svetoga, oni su bili zapaljeni od Gospodina i oni su išli od vrata do vrata, od ulice do ulice, od kafića do kafića, od ne znam čega do ne znam čega, gdje god bi bile duše i oni su navještali Gospodina Isusa Krista. Od duha do uha. I to je bila formula da se zapali jedno područje bez medija. Vrlo zanimljivo, moja tema je mediji i evangelizacija. Kao da sad hoću reći da nam medije ne trebaju, jel ne? Trebaju. Ok, doći ćemo do medija. Međutim, ipak u ranoj crkvi jest bio, osim osobnog svjedočanstva, jedan medij. Jedan medij, vrlo jaki medij, a to su bile Pavlove poslanice. Ono što je kroz dugi niz godina kasnije definirano kao kanon svetih knjiga, odnosno Biblija, to se čitalo. Znači, Sveti Pavao bi poslao nešto Korinčanima, a onda je rekao njima, znate, nekad to pročitajte onu poslanicu koju sam poslao u Galaciju i obrnuto. Tako da, skupljale su se te njegove poslanice. I ljudi su se nadahnjivali na poslanicima Svetoga Pavla. I pastiri, pretpostavljam da su oni znali čitati, jer u ono vrijeme mnogi ljudi nisu biti znali čitati, oni su čuvali te poslanice kao nešto najvrijednije, najsvetije što su imali. Nadahnjivali su se, čitalo se to u zajednicama i na temelju toga se navještalo i na temelju toga se vjerovalo. I tako su prolazila zapravo stoljeća.
Dvije osnovne stvari su se koristile u evangelizaciji. Tema jest i evangelizacija. Što? Zapaljeno srce koje je zapaljeno od Duha Svetoga, dakle imaš svjedočanstvo i kako kažu poslanici Rimljanima, vjera dolazi od propovjedanja, a propovjedanje biva na temelju riječi Kristove. Dakle, imaš riječ Kristovu, odnosno imaš riječ Božju. Imaš zapravo jedan jedini medij. Sada kad ti pogledaš poslanice Svetoga Pavla, ja kažem, današnje kršćanske revije, današnji ti nekakvi naši žurnali koje mi pokušavamo tiskati tako dalje, se zapravo mogu postiditi kad čitaju Svetoga Pavla i sve te poslanice. Jer ti nećeš tamo kada otvoriš poslanicu Korinčanima ili samo onu kratku Efežanima, što se zapravo tamo piše? Jezda je tamo poruka spasenja, jezda se tamo govore, znači, o tim temeljnim istinama vjera, ali istovremeno Pavlo govori o tome kako urediti bračni i obiteljski život. U prvoj poslanici Korinčanima oni daje nekakvu dopisnu školu teologije, odnosno dopisnu školu karizmi, škola karizmi Svetoga Pavla. Kaže, kad god se sastajete, ja može imati dar jezika, drugi dar tumačenja, treći dar proroštva, neka sve bude u redu. Dakle, kakva paleta tema koju zapravo Sveti Pavlo obrađuje u svojim poslanicama. Ja tvrdim da nam zapravo opće kršćanske revije niti ne trebaju. Trebamo zavidjeti u Božju riječ, baš mi je drago da su vraća ovoga iz drugih zajednica, ovoga kršćani na drugi način, da su ovako podigli svoju Božju riječ. Hvala Bogu, mi katolici i koristimo i trebamo ju koristiti. Ja kad imam seminare, dosta sam tužan kad vidim da barem onim ženskim velikim torbicama se ne nađe nijedan mali novi zajednik. Pa kažem, drugi puta kad čujete da draže dolazi imati nekakav seminar, donesite Božju riječ. Onda znamo nekad čak i potiče ovako Božju riječ. Znači, izgovori, hvala ti Gospodine za tvoju riječ i kao Marija neka mi bude po tvojoj riječi. Znate, neki kažu ljudi, a Božja volja, pa neka bude po tvojoj riječi, kao da je to nešto jako malo. Zato je to upravo suprotno. Upravo suprotno, Bogu svoje riječi obećava za nas jako, jako puno, zbog čega mi te stvari ne možemo primiti, zato što mi ni ne znamo što je unutra, jer mi nemamo vjere, jer se mi ne molimo i ostajemo tu gdje jesmo, jel, status quo najčešće. Ok, prolazi stoljeća. I osnovna formula ostaje. I na temelju te formule kršćanstvo se proširilo po cijelom svijetu. I onda dolazi 20. stoljeće. Stoljeće kad su jednostavno eksplodirali mass medije. Koji je prvi mass medij? Radio. Ne znam da li znate koji od svih mass medija zapravo bio zaslužan za veliku mobilizaciju u dva najveća rata. Radio. Radio je mobilizirao ljude da se bore, sad kakvi su ciljevi bili. I s jedne i s druge strane, koristio se silno radio. Kad se pojavila televizija, mnogi su rekli, e sad će nestat stari brat, umrijet će stari brat radio, televizija je sad glavna. Međutim, zanimljivo je, od svih mass medija kako su se pojavljivali relativno brzo jedan za drugim, zapravo nijedan stari medij nije, to jest jedan novi medij nije potisnuo stari. Samo se je dogodilo repozicioniranje. Međutim, ipak se nešto drastično, ja bih rekao, jedan tektonski poremećaj se dogodio kad se pojavio internet 90. godina. 2004. godine famozni Facebook. Možda će nekoga ovo sablaznat. Što god mislili mi o Facebooku, ali Facebook je promijenio lice ovoga svijeta. To je zaista tako. Znate kako to znam? Jer mi moji sinovi to kažu. Ja se više na ulici nemam s kime igrat. Veli, od kad je taj vražji Facebook došao, ja više nemam s kim igrat nogomet. E, sad, kad gledamo medije, sve mass medije, dakle mass mediji su oni mediji koji se obraćaju širokoj publici, masovnim, dakle, masa konzumenata istovremeno. Kakav bi trebao biti naš stav kao kršćana? Da li zaista reći vražji medij? Kad gledamo recimo, a učiteljstvo crkve nam je jako važno, katolicima, osluškujemo i gledamo što pastiri misle. Hvala Bogu, protekli papi, papa Franjo, ne da nisu ništa imali protiv mass medija, nego kažu pametno, iskoristimo to da se ljudi povezuju, ali isto tako i za evangelizaciju. Papa Franjo kaže, ne gledam televiziju, znate zbog čega? Kaže, ne stignem. Ali ima Twitter, wow, moderan je čovječa. Ima bar nešto, ne znam da li ima Facebook, ne? Nema, samo Twitter, ok. Ali pukne tu i tamo nešto, jel da, i prate ga, ne znam, 9 miliona ljudi ga prati, slušaju, tako. Ok, kakav bi mi trebali imati stav kao kršćani prema tim modernim medijima?
Mogu li oni biti iskorišteni za dobro? Mogu li oni biti iskorišteni za evangelizaciju? Vrlo jednostavno, naravno, da. Odnosno, neki će reći www, to na kojem onom jeziku, ne znam kojem, sunitskom, ne znam kojem, su tri šestice. Pa, znači, taj virtualni svijet je zapravo branši svijet, tako se isto zaključuje. Znate, svakakvi se stvariću. Ja kažem, ok, čak kad bi to bilo i točno, što je David učinio sa Golijatovim mačem? Što je učinio? Isti taj mač koji je bio protiv Božjega naroda, on je upotrijebio u korist Božjega naroda. Znači, istu stvar možeš imati. Ti možeš imati nož, možeš s njim mesariti, a možeš mesariti ljude, jel da? Znači, istu stvar, ti možeš imati mediju u svojim rukama, što kaže moja supruga, uzela sam taj Facebook samo da mogu svjedočiti. Koliko sad imaš već brendo, imaš ih skoro 1000, jel da? I ti će ljudi dobiti nekakvu poruku, ti će dobiti nešto i kaže, uzmem čak i one koji čak nisu vjernici. Znači, može se na takav način odraditi jedan dobar posao za gospodina, na polje evangelizacije. Moj osobni put je bio, znate, kad sam bio mali, kad sam imao 6 godina, onda sam starcima rekao da ću biti novinar, za 6 godina. I zaista to se ostvarilo, iako sam radio druge poslove neke, čak sam i menadžer bio nekim glazbenim skupinama, pa sam bio čak vozač, pa sam bio dostavljač, pa sam radio kao vjeroučitelj, pa sam bio i u ratu, brate, 2 godine, nije me niko ubio, kao što vidiš, a nisam ni ja morao pucati na druge. Tako da mislim da sam prošao bez PTSP-a, ali da li jesam, pitajte moju ženu. Zadnjih 15 godina sam intenzivno, full u medijima, moj profesionalni put je bio kroz neke časopise, čak sam bio urednik i jednog našeg časopisa i tako dalje. I sad, 2004. godine, ja vjerujem da je od gospodina došla jedna ideja kako napraviti jednu televizijsku emisiju gdje bi mogli dovoditi ljude od laika do biskupa, obične ljude koji imaju priču. Dakle, gospodin te dotaknuo, dođi pred kamere, brate, ispričaj svoju priču. Ovakvu priču, vašu priču. Svi mi imamo neku priču. Gospodina se sve dotaknuo, ali tako, mi svi koji smo ovdje na neki način smo dotaknuti od gospodina. Čovječe, dođi napred. I to je nekako moja, između ostaloga, dio moje službe, dio karizme, pronalaziti ljude koji možda nikad sam ne bi rekao ja bi pred kamerom. Ne, ne, dođi baš ti, dođi napred jer ti imaš nešto za reći. Ove ćemo velike frajere ćemo malo izgurati, koji su 100 puta bili na televiziji, tebe ćemo staviti. Imali smo 140 ljudi u emisiji i onda su mi znali ljudi reći, ono kad su ti bili ona dva muža iz Slavonskog Broda, svaki sa 1/7, 1/8 djece, to je bila najbolja emisija. Pravi nisu ni sada teologije imali, ali su imali svjedočanstvo živoga Krista i uslišenih molitva. Oni su samo sipali svjedočanstvo. Znači, to je jedna od potvrda da je to zaista dobro bilo. Međutim, kad smo krenuli, supruga i ja, tražiti okolo televizije, gdje ćemo mi imati emisiju Božji dodir, onda smo došli smo na RTL. Znate ko nas je odkantao? Već nas je čistačica odkantao s televizije. A ne da nisam došao do direktora, kužiš, ne. Čistačica nas je pomela, aj bok, ono, aj van, ne. Na Novo isto, ne znam dokle smo došli, došli smo čovječe na parking, samo isto, aj bok, ništa, ono. Onda ajmo na našu telku, ne, idemo tam. I kad smo došli, sam Duh Sveti vas je pozvao, haleluja, mi si trljamo ruke, je, to je od gospodina, super, ne. Sad prošlo je to 2-3 tjedna, niko mene ne zove, ne, ja sam dao koncept emisije, šta ja hoću. I ovoga, kaže, ja konačno ono, vidim da prolazi vrijeme i nazovem ja tamo, vidim kako je stanje. Kad ono s druge strane čuješ lika, kaže, a koji Bušić? Sve palo u vodu. Pravio se blesa, a mogo je. Ok, križni put se nastavlja, srce gori za tu stvar. I neko kaže, odite si na OTV, a ja se mislim, čovječe, kud na OTV, kud tam šaljete, ne? I ovoga, onda, ali ipak hajde, idemo mi tamo. Neki su nam već rekli, pa ljudi, pa krebote tam, pa to vam je leglo ezoterije, kao što je zaista u onom vrijeme, 2005. godine i bilo. Svake večeri je bila nekakva alternativna emisija, nekakvi viskovi i tako dalje. I sad kad smo mi došli, već na vratima su rekli, može, pazite sad ovu stvar, može, u leglu ezoterije, u leglu toga mraka. Ja kažem, Kristina, ovi vjerojatno uopće nisu skužili, oni valjda misle da smo mi isto neki guruvi koji ovi, ne? Jer to je sve isto, zajednički nazivnik duhovnost, ne?
I ovoga, malo po malo povezali su se s nekim producentima koji rade, tako da smo to radili u vanjskoj produkciji i počeli su šibati penise. Dum, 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 dum. I ovoga, prvi puta smo mogli na nekoj hrvatskoj televiziji pokazati seminar, što nam je bilo jako, jako ovoga zanimljivo. Pokazati kakvi znam molitvu u jezicima, nije to nikakva egzotika. Pokazati, ne znam, ljude koji su doživjeli nekakvo ozdravljenje, nekakvo iscjeljenje, jednostavne ljude, ali zanimljivo je, ni jedan svećenik nam nije odbio noću emisiju. Zanimljivo je da smo imali nekoliko biskupa, ni jedan. Nije nam bio problem uopće dobiti goste. Znači, Bog nam je dao jedno pomazanje. Da nas ljudi nisu odbili, nego smo mi, shvatili su da smo mi otvorili jedna velika vrata. Pazite što se događa s OTV-om. Nakon samo dva tjedna, iznerada, iznebuha, najavljuje otkaz, pokojni sada već Željko Malar, koji je bio jedan od osnivača te televizije, on odlazi, ovi se hvataju za glavu, veli Želja, zakaj odlaziš, ja odlazim. Čovjek je otišao, kasnije otišao na Z1, jednostavno je otišao. Sad mi vidimo, nešto se ovdje događa. Mi smo svaki puta prije emisije molili sa ljudima koji su nam dolazili, imali smo jednu buksu gdje smo bili, i prije i poslije, znači, OTV je bio barem tih 4-5 sati u ognju Duha Svetoga. Da smo molili, da smo pripremali ljude i ovoga, neki od, čak od tih ljudi su nas znali, od tehničara, znali su nas vrijeđati u početku. A onda bi znali dolaziti, sjest pored nas, pokucat u tu buksu pa bi s nama malo pričali i onda dođe jedan kamerman i kaže, u nedjelju sam bio u crkvi. Wow. Onda u tehnici, Kristina je bila tamo u tehnici, neki su ono, oni koji su iz Karizmanske, pozadina, onda će znaš što znači kad kažem reakcije da su imali. Kad bi jako navješta, ljudi su imali reakcije. Jedan je počeo roktak tamo po svinju. Zato što je Duh Sveti došao i neke stvari su jednostavno počele raditi u njemu. Ali taj brat isto ide u crkvu, znate. To mi je jako drago. I sad, šta se događa? Otkazuje alternativa ponedjeljkom. Otkazuje utorkom. Otkazuje četvrtkom. Otkazuje petkom. Jednom trenutku ja kažem, Kristina, gledaj, pa ovo će jednog dana postati katolička televizija. I reći ću vam, tada kad smo mi otvorili vrata, kad su ljudi počeli gledati kako to izgleda, tada se počelo u Hrvatskoj otvoreno pričati o mogućnosti da jednog dana nastane katolička ili kršćanska televizija. Jer smo mi probali, ne, smo pokazali da se to može. I mi smo izdržali u toj komercijalnoj ladici koja je bila jako teška za nas, no velike novce morali nabaviti uopće. Mi smo kupovali prostor, a ne da smo mi bili plaćeni, mi smo to zaista radili na slavu Božju. Imali smo punih okruglo 60 emisija i mi smo s tim shvatili da smo mi napravili te poslove. A mi dalje jednostavno finansijski nismo mogli. Međutim, nešto se dogodilo. Ja vjerujem da se zaista nešto dogodilo. Da narod Boži koji je to gleda da je mogao biti ohrabren. I danas, ja vjerujem, jednog dana ćemo imati jednu katoličku, vjersku, kršćansku televiziju, ako neće biti ovakvih sadržaja, ako neće biti svjedočanstva, ako neće biti evangelizacija, ako neće biti ciljanih programa, baš ako hoćete i za homoseksualce, i za ovoga prostitutke, za ljude u grijehu, znate, ljudi po noći šalte ovakve programe, traže nešto za sebe i onda dođu do 1, 2, 3, 4, isto se valja visak i ne zna što se radi. Dođi do 60. programa, tam je nekakav katolički program. I da čovjek Boži koji je pun Duha Svetoga upravo takvim ljudima koji se teško u grijehu obraća. Što kaže doktor Ozi, jel se vama čini da ovo ima smisla? Ja mislim, ako jednog dana budemo imali nešto što se zove na takav način, vjerstvo, kršćansko, katoličko, a nećemo imati evangelizaciju, da mi zapravo nismo shvatili uopće kakav mi Golijatov mač imamo u rukama. Kako mi zapravo imamo silno oružje u rukama. Da, može se i treba se itekako to oružje iskoristiti za navještaj, a isto tako i kasnije za edukaciju. Međutim, reći ću ovu stvar. Osobno svjedočanstvo ne može zamijeniti baš ništa. Danas, kao i u prvoj crkvi. A sve upućuje da će crkva posljednjih vremena, to je ova crkva u kojoj mi živimo, zapravo biti najsličnija ranoj crkvi. I čuli smo ovdje već takve tonove. Ljudi traže one ljude koji su puni Krista. Nije dovoljno biti samo na Facebooku, ljudima tu nešto nedostaje. To je ipak jedna hladna komunikacija. Jedna hladna. Ljudi traže čovjeka koji je ispunjen Kristom, dotaknut Kristom da ga oni mogu dotaknuti. Čovjeka koji je pun vatre, koji može dotaknuti.
I ja zato vjerujem da će naše crkve biti sve punije, da će naše službe biti sve punije. Znate, jer ništa se zapravo u strukturi čovjeka nije promijenilo. Mi imamo potrebu doživjeti, biti neposredno blizu. Kao što je rekao, sjećam se prije puno godina, kad je bio pater Dario Betancur, imao jedan veliki seminar u Domu sportova, pa je rekao, služio sam Isusa papom. Relativno to veliki oltar, ali ja sam volio biti toliko blizu da se naše ruke dotaknu. To postoji ta jedna potreba u nama. Postoji, ne. Ljudi, bez obzira znači, što će odraditi mediji veliku stvar u evangelizaciji, opet ovaj neposredni kontakt, ovo svjedočenje od usta do uha, od uha do uha, neće moći zamijeniti ništa. Zato ja nisam onaj koji kaže ili, to kod mene ne postoji. Ni kod Boga ja vjerujem to ne postoji. Nego postoje nijanse i ovo. Ono, zbrajamo malo, nemamo biti isključivi. Gospodin isto nikad nije bio isključen. Znači, iskoristi medije, iskoristi svjedočanstvo. Jedno upućuje na drugo, se slažete s tim. Prije 3 godine radim na političkom portalu Dnevno, kada su oni htjeli imati nešto vjerski, jer su se opredijelili politički kao više nekako desna priča, desna struja. I sad zanimljivo je bilo da su se novinari koji su tamo radili prvih možda godinu i pol zapravo bili, oni su htjeli napraviti desnu priču, a radili su novinari iz nekakve lijeve priče. Malo čudno, ne? Ali jednostavno takve novinare gazda mogao naći. Koji su bili dobri novinari, ali su bili lijevoga duha. I sad, jedan prijatelj i još neki ljudi su govorili, pa ako želiš imati desnu političku priču, ako više u tom smjeru se naginje, moraš imati nešto vijesti. I tako su došli do mene, ja sam u tom baš vremenu bio u jednoj molitvi i očekivao sam da će doći nešto novo u moj život. Pozvali su me i rekli su mi hoćemo nešto. A meni je bilo odmah jasno što oni hoće. Mislim, znao sam da nemaju pojma ni o čemu. Ja sam rekao ovako, ljudi, ja ću vam napraviti kompletnu tu priču. Dakle, druga kategorija će se zvati vjera, oni su rekli pozitiva, ja sam rekao ne, to je više New Age, vjera. Dakle, vjera u lepezi od, ne znam, Božje ljekarne i života crkve, pro-life-a, braka i obitelji, svjedočanstva i tako dalje, s nekakvih 8-9 pod kategorija, čak i 10 dana. Ja sam jednostavno stavio pred njih i ta priča je zaživjela. Sad zanimljivo je bilo, jedini u redakciji sam bio ja koji sam bio jedan. I sad šta se događa? Moji tekstovi ne idu gore u top. Zbog čega? Zato što to njima ne paše. Koliko god da bi vlasnik htio, ali tu su nekakvi mali bogići, ne, koji se prave frajeri ne, u redakciji i štopaju i buše zapravo da ti tekstovi idu napred. Ja sam rekao, Bože, meni ovo uopće nema smisla. Ja mislim da ja ovdje gubim vrijeme, makri me ono tude. Tako sam postao u stalnom radnom odnosu, sam i taj dio priče mi definitivno odgovarao. Međutim, u jednom trenutku ekipa napravi puč u Dnevnom. Gazda je htio otpustiti jednoga koji po njegovom mišljenju nije zadovoljavao njegove standarde i njih 6-7 je ustalo i rekli su, ako njemu daš otkaz, mi ćemo te svi ostaviti. A on je rekao, dođite sutra poraditi knjižice. Ko ono kad je mesič generalima dao mogu, nema više generala. Prazna redakcija, ni jednog novinara. Dakle, počela se priča stvarati iznova. I moja kategorija koja je imala prvi mjesec 26.000 klikova, to je strahota. To je toliko jadno i malo i loše, ali jednostavno nije moglo biti u tim okolnostima bolje. Ja sam molio, sam znao Bože mi radi, a znam da su to vrijedne stvari, da to može neko ga dotaknuti, otvori put. I Bog je otvorio na nevjerojatan način put. Da oni koji su gušili tu vjersku priču, njih više nema. I Bog je počeo slati ljudi iz crkve. Ja sam osobno mogao, bio sam u prilici do dana današnjeg, još dan danas mogu zaposliti neke novinare koji su praktični vjernici. Mi sada imamo. Već godinu i pol samo uvjeri oko 400 do 500 tisuća klikova. Dakle, to se čita. Ljudi traže taj sadržaj. Imamo otprilike 50% ljudi koji idu redovno na misu, ljudi koji idu na seminare, ljudi koji idu na hodočašće. Imamo redakciju koja svake godine uredno pozove svećenika, doduše ovaj puta nam je bio moj prijatelj Jan Đakon, blagoslovite prosvjed. Otvoreno se priča o vjeri. Nema više zaustavljanja vjerskih tekstova kad se predlažu gore za to.
Te stvari su koji puta najčitanije znate. 2013. godine je jedan moj članak sa 50.000 klikova bio najčitaniji na portalu Izvijer. Vrlo zanimljivo. Dakle, što hoću reći? Ima smisla svjedočiti, na koncu promjena, recimo, kako u ovom mediju, tako u ovom drugom, jest krenula od osobnog svjedočenja. Znači, i osobno svjedočenje, i svjedočenje evangelizacije putem medija, ja vjerujem da je to jednostavno, ono, kao jedna i druga strana mi daje, da trebamo koristiti i jedno i drugo. Međutim, završit ću s ovim, ne možemo krenuti u svjedočenje, ne možemo krenuti u evangelizaciju, ako nismo zapaljeni. Ako nas Gospodin nije zapalio, Gospodin nas želi zapaliti. Znate što je Isus rekao? Ogen dođoh baciti na zemlju. O, kako bih htio da već gori. I Gospodin pali tu radu. A znate što? Mi bježimo od te radu. Mi se ne želimo zapaliti. Mi ne želimo do kraja goriti.